U Rasadniku Gajić održana je završna konferencija zajedničkog projekta Hrvatskih šuma, Uprave šuma podružnica Našice, Uprave šuma podružnica Mečekerdo. Projekt pod nazivom Zaštita hrasta lužnjaka u pograničnom području. Ukupne vrijednosti 650 tisuća eura financiran je iz sredstava prekograničnog programa Hrvatska-Mađarska. Projekt je trebao trajati 20 mjeseci, no zbog dodatnih istraživanja produžen je za još 2 mjeseca. Uprava Šuma Našice domaćin je završne konferencije višegodišnjeg projekta u suradnji s kolegama iz Mađarske, a broj gostiju koji je ovdje svjedoči o veličini projekta. Svjedoci smo velikih klimatskih promjena koje se odražavaju na naš biosustav, na naše šume, pa i intenzivnog sušenja jasena, hrasta i smreke. A to su najznačajnije vrste kojima se gospodari na širem području Hrvatske. Istraživanja rađena u sklopu projekta imaju za cilj daljnje korištenje dobivenih podataka u zaštiti, uzgoju i održavanju naših šuma, rekao je Vlado Keglević. Uprava Šuma Našice danas je domaćin jedne završne konferencije zaštite hrasta lužnjaka u pograničnom području. To je višegodišnji projekat u suradnji sa Europskom unijom, u suradnji sa kolegama iz Mađarske. Tako da ćete danas biti svjedoci zaključaka i vidjet ćete sve što je rađeno prethodnih godina. Upravo broj gostiju koji je danas ovdje svjedočio jednoj širini te akcije i zaključci koji će se donijeti će se moći primjenjivati u budućem gospodarstvu, u širem gospodarstvu i razvoju šumarske znanosti. Isto tako ti podaci će biti korišteni za daljnji znanstveni rad, jer mi smo svi svjedoci velikih ekoloških i klimatskih promjena, a to se sve odražava na naš biosustav, na naše šume. Mi smo svi svjedoci intenzivnog sušenja jasena. Hrast je isto tako napadnut i smreka, znači to su gotovo tri najznačajnije vrste kojima se gospodari i na širem području Hrvatske, ne samo u Našicama. Znači sva ova istraživanja su usmjerena sa ciljem da se ti podaci mogu preventivno koristiti u zaštiti i uzgoju, održanju naših šuma. Ovaj prekogranični projekt koji se realizira u sklopu europskog programa i financiranje, upravo zbog toga dobili smo zeleno svjetlo za sufinanciranje ovog prekograničnog projekta. Zajednički cilj nam je bio od samog početka, koji je inače započeo u rujnu 2017. godine, očuvanje hrasta lužnjaka, odnosno biodiverziteta i okoliša ovdje u pograničnom području. Apsolutno smo zadovoljni postignutim rezultatima, dapače o tome svjedoči i odluka Europske komisije. Naime, u veljači 2019. dakle u tekućoj godini donijeta je jedna odluka da se promovira naš projekt kao dobra praksa unutar Europske unije. To je jedan od najvažnijih rezultata. Drugo, ono što smo svakako ponosni, da smo izgradili prekogranični monitoring sustav podzemnih voda, odnosno plus smo postavili 5 meteoroloških novih postaja u pograničnoj zoni, čime možemo naravno kontrolirati promjene u meteorološkim zbivanjima, a ono što je jako važno, na mađarskoj strani na 150 hektara područja smo uspjeli iskrčiti invazivne vrste. Evo, to je od najvažnijih rezultata što svakako možemo istaknuti. U ovom projektu postavili smo si velike ciljeve. Pošto je hrast lužnjak jedna od naših najugroženijih autohtonih vrsta drveća, u projektu smo gledali na koji način možemo pomoći hrastu da se prilagodi na novo nastale klimatske promjene, na sve probleme s kojima se suočava, od pada podzemne vode, od napada štetnika, pojave invazivnih vrsta koje ugrožavaju pomlađivanje autohtonih hrastovih staništa. Kako je ovaj projekt išao, kako je ovaj projekt tekao, napravili smo jednu ekološku studiju stanja ekosustava na području šumarije Koška, gdje su se kroz 2 godine pratile pojedine pojave u hrastovim sastojinama i gledalo se na koji način hrast reagira na vanjske podražaje i na izazove.
Nakon ovog projekta uspostavljen je prekogranični sustav praćenja podzemnih voda. To je jedna velika stvar za ovo područje jer imat ćemo na jednom mjestu podatke na koji način se voda kreće u ovom području, voda koja je jako važna za hrast i za ostale autohtone vrste u našim šumama. Primijetili smo u zadnjih 10 godina da nam se šume naše pojačano suše, a jedan od razloga je i spuštanje nivoa podzemnih voda. Tako da ćemo sada iz ovog projekta odmah moći uočiti trend pada ili povišenja podzemnih voda i na primjeren način reagirati u sastojinama nekakvim uzgojnim mjerama. Najbitnije su dvije stvari. Nakon višegodišnjeg truda prikupljanja i obrade podataka, konačna informacija je spremna za korištenje u gospodarstvu i u razvoju šumarske znanosti. Zaključci ovog projekta čine cjelinu, a takva cjelina traži i nudi nastavak. Nakon ovog projekta uspostavljen je prekogranični sustav praćenja podzemnih voda. To je istinu velika stvar za ovo područje, jer imat ćemo na jednom mjestu podatke na koji način se voda kreće, voda koja je izuzetno važna za hrast i za sve ostale autohtone vrste u našim šumama. Svi sudionici izuzetno su zadovoljni postignutim rezultatima, a tome svjedoči i odluka Europske komisije da se ovaj projekt prezentira kao primjer dobre prakse.